Vi i vaša banka učinili ste nešto dobro za budućnost mladih ljudi Vukovara. 10 najboljih vukovarskih studenata dobili su stipendije, a donaciju su predstavnici Zagrebačke banke svečano uručili vukovarskom gradonačelniku. To je zajednička donacija banke i njezinih klijenata. Zagrebačka banka je za svaku štednju oročenu e-ZAB-om odvojila 5 kuna kako bi se pružila potpora mladima Vukovara u njihovom budućem studiranju. Natječaj je proveo grad Vukovar, odabravši studente koji su dobili stipendiju. Zagrebačkoj banci izuzetno je zadovoljstvo što je prvu donaciju u 2012. dodijelila upravo Vukovaru. Banka stalno ulaže u školovanje i razvoj, ne samo svojih zaposlenika, već i mnogih mladih ljudi iz različitih sredina koji žele postići što više za sebe, svoju obitelj i mjesta u kojima žive. I nakon ove donacije Zagrebačka banka će ostati uz Vukovar i njegove stanovnike u mnogim budućim projektima.